220 startova u ukupno 19 utakmica sa 75 konja preponaša moglo se vidjeti od petka do nedjelje na hipodromu Pampas u utakmicama za prvaka Hrvatske Croatia Kupa te pokala grada Osijeka i još dvije utakmice na visinama od 1,25 m i 1,35 m prepona. Osijek je bio sjajni organizator Adriatic Challenge-a, privukao je natjecatelje iz 7 nacija, što je u ovoj post-korona godini velika stvar. 5 kategorija od kadeta, amatera do seniora nastupilo je na Croatia Cupu i poznati su pobjednici, a po prvi put ona najzanimljivija utakmica za pokal grada Osijeka privukla je čak 14 jahača na najvećoj visini od 1,40 m prepona koja se može održati u Hrvatskoj. U konkurenciji domaćih i stranih jahača prvi put slavio je Finac Kovač Henry, drugo mjesto uzela je Lea Želmić, a treće Kim Vukadin, koja je pak osvajala naslove i utakmicama Osječko-baranjske županije i memorijala Marijana Jukića. Za domaći konjički klub Osijek nastupili su sve mladi natjecatelji, a vrijedi istaknuti pobjednicu na preponi od 1,10 m Luciju Jurić, druga je bila Laura Magdić, a treće mjesto na metar visine osvojila je Nika Bujak. Ovaj veliki konjički spektakl u Osijeku samo je najava onoga što može doći sljedeće godine, kada bi se trebale pojaviti i zaprege i kasači, a klub je na najbolji način obilježio još jednom 60 godina postojanja.